Poštovani gledatelji, dobrodošli u novi poslovni kutak. U ovoj emisiji donosimo sljedeće teme. U urbanom dijelu Zagreba, Martićevoj ulici, otvorena prva održiva trgovina u Hrvatskoj. Pitali smo građane Zaprešića što misle o uvođenju eura kao nove valute. Novi kutak u Zagrebu gdje se spajaju organski proizvodi s urbanim svjetskim dizajnom nalazi se u Martićevoj 27. Ondje je domaći lanac trgovina s ekološkom hranom Bio i Bio otvorio prvu upcycling trgovinu u Hrvatskoj. Zahvaljujući kreativnom timu tvrtke Brigada, preuredili su prostor upotrebljavanjem svog dostupnog materijala kojeg su zatekli na licu mjesta, te su tako poštedili okoliš od pretjeranog nepotrebnog otpada. Domaći lanac trgovina koji u svojoj ponudi ima 100% certificiranu ekološku hranu, povodom svog 18. rođendana otvorio je prvu održivu trgovinu u Hrvatskoj. Na taj način spojio filozofiju osobne ekologije i ekologije prostora. U naumu kako okoliš što manje opteretiti otpadom od preuređenja te ponovo upotrijebiti sve što se može, pomogao im je kreativni tim arhitekata, dizajnera i psihologa tvrtke Brigada. Brigada je osnovana 2010. godine kao prva kreativna agencija specijalizirana za stvaranje jedinstvenog prostornog osjećaja uz spajanje brandinga s prostorom, arhitekturom i dizajnom. A jedan njihov novi projekt može se vidjeti i u Martićevoj 27 u Zagrebu. Znači, ovo je naša već dugogodišnja suradnja i na neki način i kruna suradnje upravo zbog 18. godišnjice Bio dućana. Kako smo našli lokaciju, naravno kao i pri svakom posjetu, došli smo u prvi posjet prostora i odmah smo uočili taj potencijal ovog prostora, prilikom čega smo odlučili da upravo on bude lokacija na kojoj želimo komunicirati održivost za koju se Bio Vega već toliko dugo i zalaže. Bio nam je cilj da napravimo što manje otpada od postojećeg prostora, znači da se zadrži čim više možemo postojećih nekih elemenata. Neki od elemenata kao što su na primjer pregradni zid koji smo srušili, htjeli smo iskoristiti za zapunjavanje drugih otvora kako bi stvorili tu novu prostornu organizaciju. Također cilj nam je bio da ne unosimo niti nove materijale, nove elemente u prostor, kako i neki sljedeći vlasnici prilikom dolaska u prostor ne bi morali imati dodatni otpad prilikom uređenja ovog prostora. Tako smo pokušali sve neke nesavršenosti prostora i zadržati takve kakve jesu i zapravo poštivati prostor onakav kakav je. Lanac trgovina Bio i Bio od svojih početaka naglasak stavlja upravo na održivosti. Tako je u proteklih godinu dana uspio pomoći planeti, uštedjevši 1000 kg plastike tako što su svoju robnu marku prebacili u ambalažu od celuloznih vlakana. Na vrlo sličan način učinili su to i s prostorom koji oduševljava već pri prvom ulasku, kada se kupac susreće s otvorenim i prostranim prostorom koji odiše u pomalo industrijskom stilu s impozantnim lukom koji spaja dva dijela trgovine, a ostaje od prethodnog prostora. Prostor koji je tu prije bio je bitno različitiji od ovoga sada i kada smo došli ovdje baš smo htjeli iskoristiti baš te njegove nesavršenosti i naglasiti ih i na taj način pokazati što je zapravo ovaj prostor. S obzirom na prethodne poslovnice, ovdje smo malo napravili odmak, s obzirom da se radi o lokaciji kao što je Martićeva, koja je jedna nova zona urbana u Zagrebu u kojoj dolazi puno mladih, osviještenih ljudi. Tako smo i ovaj prostor odlučili napraviti flagship prostorom, nešto drugačijim od svih prethodnih i tako da smo koristili svjetlije tonove, unijeli smo tu novu zelenu i cijeli dizajn je nešto različitiji od ostalih poslovnica. Može se reći kako su Bio i Bio i Brigada unijeli dašak svjetskih metropola poput New Yorka i Berlina u Zagreb, jer ovakvi primjeri za sad se mogu pronaći samo u inozemstvu. Otuda kreativnom timu Brigade i ideje za ovakvim uređenjima. Općenito u arhitekturi bilo bi dobro da se ljudi više fokusiraju na upcycling, na iskorištavanje nekih postojećih elemenata i stvaranje čim manje otpada prilikom izgradnje novih prostora. Vani se inspiriramo drugim primjerima i na taj način unosimo u Hrvatsku neke promjene za koje smo, nadam se, sada već spremni. Vani postoji puno takvih primjera.
Oni služe nama kao inspiracija i mi pokušavamo naravno pratiti te primjere i unositi promjene ovdje. Tako smo bili nedavno prije nekoliko dana i u Kopenhagenu na tjednu dizajna gdje smo se opet inspirirali tim nekim novim stvarima kako bi ih mogli prenijeti i ovdje. Ovaj način izgradnje definitivno je jeftiniji zato što ne koristimo veliku količinu nepotrebnih na neki način materijala te samo naglašavamo karakteristike prostora koje već tu postoje. A kako bi bilo sve ovako savršeno, nesavršeno, ovaj tim uložio je iznimno puno truda na putu koji je povremeno bio izazovan. Pa zapravo najveći izazov je bio uskladiti te neke postojeće elemente i napraviti ih novim i uzbudljivim. Tu smo odlučili osluškivati prostor na neki način, uočiti njegove kvalitete kao što su visina, puno prirodnog svjetla, postojanje nekih prirodnih materijala kao što su opeka i slično i samo manjim promjenama njih međusobno uskladiti i još jače naglasiti. U novoj bio i bio trgovini smjestio se i mali kafe kutak, odnosno treći bio i bio kafe, gdje svaki prolaznik može predahnuti i uživati u vrhunskoj ponudi organske kave, slasticama s bio bio vlastite ekofarme, sendvićima i salatama, svježe cijeđenim sokovima, kao i superfood smutijima. U svom rođendanskom slavlju bio i bio otvorio je vrata na još dvije adrese, na Jarunu i Trešnjevci, i tako širi pozitivne promjene svojim organskim proizvodima. Još nas malo dijeli od službenog uvođenja nove valute, eura, u naše novčanike. Od 2023. godine pozdravljamo se s kunama, te ćemo se još jednom morati priviknuti na novu valutu. Kako na to gledaju građani Zaprešića, provjerili smo uz nekoliko brzih pitanja. Od 2023. kuna odlazi u povijest zajedno s nekadašnjim dinarima, a u novčanike preuzimamo eure kao novu valutu. Otkako je vijest o uvođenju eura ove godine odjeknula, čini se da je više pažnje u javnosti uzeo fizički dizajn kovanica, nego li mogući ekonomski rizici poput rasta cijena ili vanjskog duga, kao posljedica prelaska na zajedničku valutu članica Europske unije. Stoga smo upitali građane Zaprešića kako oni gledaju na ovu novost koja nam se bliži. Nas prodavače, ja mislim, kako bi se to po domaći reklo, to bude totalna zbunjola. Zato, jer onda si budu ljudi preračunavali, normalno koliko je to u kune, koliko su im plaće, koliko su im penzije, da li oni to mogu kupiti ili ne mogu kupiti. I ljudi će biti jako zbunjeni sad možda za početak, dok to si ne budu uhvatili nekak, mislim, ne znam, ne. One kakve plaće i penzije jesu, mislim da bude pređu ljudima prevladao neki strah. Neki strah, s obzirom na plaće penzije kakve jesu i prihodi ljudi, pa znaš kak se budu snašle? Nikak se ne budu snašle. Nikak se ne budu snašle, recimo, jer puno ljudi to niti ne zna spreračunati. E gle, to kad ti dojde kupac, recimo, tu na placu upadneš u nekakvu gužvu, 3-4 ti dojde, ti na brzinu moraš znati. Tebe čovjek pita koliko je to kuna kad imaš, recimo, u evra. Mi sami moramo to na brzinu zračunati. Ja mislim da budemo i mi sami ponekad štekali. Dođe euro, vjerojatno mi više nećemo raditi jer neće nam se isplatiti, ostaće neke valute, ali to više nije dovoljno da bi mogli nešto zaraditi. Kad ukinu euro, mislim da će biti gotovo. Većina mjenjačica bazira se na euro. Da, euro je glavna valuta, ove druge valute su sporedne, a njih nema puno. Isto, nema istoga. To bi se sve promijenilo. Na bolje ili na gore? Ma na gore, nego kaj. Ma kakav euro. Naša kuna je zakon. Nije baš optimistična. Mislim da će nam se džepovi prazniti brže nego sad. Ali evo, potpisali smo referendum, kažu da se mora. Evo, kako će uopće na placu, evo sad reći mi veli da baš neće biti lako. Nemam pojma kak će, mislim, ne znam, grincek je 10 kuna, kaj bu to euro i pol ili bu to 2 eura. To mi je sad. Biće napuniš džepovi željeza. Tringelta neće biti. To je to, da. Ne znam kako će uopće recimo u kafićima kavu, sladoledovo, ono, kuglica je 8 kuna, bit će 10 vjerojatno, pretpostavljam.
S druge strane, ima i onih koji euro ne smatraju kao neku preveliku prijetnju našem novčaniku i bankovnom računu, kako osobnom, tako i državnom. Kažu, ulaskom u Europsku uniju prihvatili smo i službenu valutu. Meni će biti dobro. Ja sam za euro. 60% je ljudi za euro i ja sam za to. Pa sad. Mislim, čiji cijene gore? Na čemu temeljiš? Idu i sad. A bit će isto, pa to smo rekli kad smo imali referendum za ulazak u Europsku uniju. Dakle, nema tu ništa novoga i neočekivanoga. Pa već sad sve u euro računamo. Neće tu biti velikih problema. Bilo kako bilo, povratka nema. Može se eventualno još malo u četiri oka vječati koji motiv je na kojoj kovanici trebao biti, ali to je i za nas jer odlučeno je. Šahovnica će biti podloga, a na 2 eura nalazit će se karta Hrvatske. Li kune na 1 euru, Tesla na 50, 20 i 10 centa, te glagoljica na kojoj će pisati HR na 5, 2 i 1 centu. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja emisije. Pratite nas sljedeći tjedan kada donosimo nove zanimljive priče iz gospodarskog i poduzetničkog svijeta.